Dobro jutro. Danas radimo poznato i ukusno domaće jelo. Pileći paprikaš. Za to nam je potrebno pileće meso, celer, luk, mrkva, crvena paprika, kiselo vrhnje, bijelo vino, pelati rajčica, lovorov list, češnjak, brašno i mljevena crvena paprika. Na mješavinu običnog i maslinovog ulja. Dodamo luk, mrkvu i celer koji smo prethodno narezali na kockice. Posolimo da prije omekša. I pirjamo stalno miješajući. Kada je povrće malo omekšalo, protisnemo u njega češnjak. Dodamo brašno. Kratko i njega propržimo. I sve zajedno podlijemo vinom. Dodamo vode. Sada dodajemo meso. I ostavimo na laganoj vatri da vrije. Nakon 15 minuta dodajemo na kockice narezanu papriku i lovorov list. I također dodajemo pelati rajčicu. I ostavimo sve zajedno da kuha dalje. Nakon sat vremena jelo je gotovo i možemo ga poslužiti. Poslužujemo ga uz tjesteninu, kuhani krumpir ili njoke. Mi smo ovaj puta upotrijebili tjesteninu. Sve zajedno prelijemo sa još malo umaka. I dodamo žličicu kiselog vrhnja. Uz ovo jelo preporučam čašicu bijeloga vina Graševine. I to je to. Dobar tek!